Ususret prvom danu proljeća, te kako bi mlade educirali o važnosti očuvanja prirode i prirodnih staništa, općina Bebrina organizirala je izlet za učenike osnovne škole Antun Matija Reljković. Ovo je jedan projekt koji smo zajednički sa lovnom udrugom Srnom Banovci i javnom ustanovom Natura Slavonika odradili još prošle godine i zaista je jedan projekt gdje će ovako i mladi ljudi i djeca svi skupa moći, znači, dolaziti ovdje i gledati, provratati ptice koje su u ovom području zaista jedno bogatstvo, jer to je jedan i od glavnih migracijskih svjetskih puteva ptica, tako da na ovim ribnjacima kod nas ima u svako godišnje doba kad god dođete možete vidjeti zaista razne vrste ptica. Uz realiziran projekt Vidikovac Kanjiža, općina je svojim mještanima osigurala prostor u kojemu se može uživati u prirodnim blagodatima ribnjaka i ornitološkog rezervata Jelas polja. Sam ovaj objekt koji je izgrađen ovdje, izgrađen je, znači, drveni objekt, ekološki prihvatljiv, jer idemo naravno u tom smjeru da je i u budućnosti ostanu ugrađene u prirodu stvari koje se mogu i same razgraditi, da su ekološke i da su prirodi prihvatljive. Evo, mislim, svima koji žele posjetiti Vidikovac u Kanjiži, vrata su otvorena, da mogu doći pogledati ptice, imamo i izvrsnu opremu s kojom može se zaista dobro vidjeti. Sam projekt izgradnje Vidikovca vrijedan je oko 100.000 eura, te je 100% financiran iz fondova Europske unije. Uz općinu Bebrina pri realizaciji ovog projekta sudjelovala je i javna ustanova Natura Slavonika. Ovo je projekat gdje smo mi zajedno s općinom Bebrina, naš doprinos je bio u projektnoj dokumentaciji za ovaj čardak. Mi smo napravili još takav jedan čardak sa županijom na pašnjaku Iva u općini Dragalić i sad je jedan, mislim, finalizacija i gotov je u posebnom ornitološkom rezervatu Brad Vodna. Tako da imamo tri identična čardaka koje su replika čardaka iz osmanskog doba. Ipak, posebno su zainteresirani za promatranje prirode bili školarci. Šta ste sve imali prilike vidjeti? Koje su to sve ptice? Labudove, čaplje i tako neke ptice. Ptice. A jeste u školi isto učili o tim pticama? Da! Ovaj način edukacije je dobar za djecu da izađu iz učionice i ovo je van učionična nastava, ono što bi pročitali u knjigama, ovdje u stvari vide na terenu. Znači, ako imaju močvarna staništa, na licu mjesta mogu vidjeti kako one izgledaju i onda im je lakše to opisati što su vidjeli, nego da bude suhopadno samo knjiga kreda ploča. Tako da mislim da je ovaj način dobar način da se djeci približi priroda. Šta je najzanimljivije? Gledanje kroz dalekozor i ptice. Da. Nije se niko bojao visine gore? Ne! Ovdje su vidjeli u stvari da su ptice prilagođene svojim oblikom tijela i ishrani i staništu u kojem su. Znači, ovdje su ptice močvarice, vidjeli su i ove sa dugačkim nogama, sa plivačim kožicama, sa dugačkim vratima, gdje smo im u stvari sam približili ne toliko vrste, nego način ishrane i koliko su oni prilagođeni svom okolišu. Tako će lekcije iz prirode i društva bolje upamtiti, jer su imali priliku uživo vidjeti ono što su naučili u školi. Djeca su oduševljena, pogotovo što je danas, dakle, ključna tema ekologije o kojoj svi pričaju, jer okoliš se mijenja, na djecu treba pozitivno djelovati da oni žive u skladu sa prirodom i u stvari da vide koje su to zaštićene vrste, na koji način ih zaštititi, što oni mogu kao pojedinci napraviti kako bi zaštitili prirodu i sve taj biljni i životinski svijet. Dakle, ovo je za njih nešto fenomenalno, oni ovome uživaju i mi vjerujemo da ćemo ih što češće i što više izvoditi van. U sam projekt uključena je i lovna udruga Srna iz Banovaca. Krenuli smo daleke 18. godine u realizaciju tih projekata. Znači, napravili smo na našoj općini suradnja lovne udruge i općine ta tri, četiri projekta smo odradili. Znači, upravo se radi da uvedemo smisao lova među djecu, znači da djeca osjete da ih upoznamo sa prirodom. Djeci je potrebno, ističe, pojasniti važnost očuvanja prirode. Zato kroz svoje aktivnosti surađuju sa školama na području općine. Pa bi zastupili sve, znači svih 7 sela, svu djecu, svih škola do 4. razreda, tako i da obuhvatimo sve te objekte, da djeca mogu, znači, se malo educirati i da vide malo u prirodu šta je to i da osjete smisao prirode, zapravo ekologije i života u prirodi.
Nakon posjete Vidikovcu kod Kanjiže, djeca su imala priliku vidjeti i strelište Migalovci, gdje su ih lovci dočekali sa spremnim pravim lovačkim obrokom.